Volim maske na vas!
problemi. I to je sve. Da, više će vam reći ministar. Evo je ministar. Ministar, može li komentar? Pa, moji više godišnji prijatelji Zlatinčani su me prvo su me pozvali da probamo godišnje šunke i kulene, a kasnije ćemo se dogovoriti o same poticajima. A prosvjedi? A prosvjede ćemo lako riješiti, to sada je to moderno doba, pa ćemo na Facebooku napraviti jednu anketu i sve će se riješiti. Thank you.